A kako bi zvučalo da u budućnosti imamo par modernih stvari? Prvo, da imate jedan veliki televizor, ako ga upalite, u koje god želite ići razdoblje, ako gledate nekakav afrički film, možete jednostavno ući u televizor i onda se nađete jednostavno tamo. A drugo je da možete imati, ako želite nekakvu glazbu, imate nekakav jedan cvijet, da ga upalite, možete stisnuti tučak, a po laticama možete svirati razne tonove. Grad Koprivnica već godinama ulaže u projekte koji su danas okosnica razvoja i transformacije Koprivnice u pametan grad. Pametne gradove karakterizira 6 glavnih područja na kojima se temelji cijeli koncept: obrazovanje, gospodarstvo, e-grad, mobilnost, održivi razvoj i kvaliteta života. U svakom od tih područja Koprivnica je napravila značajne iskorake. Pametan grad osigurava vrhunsko obrazovanje od djetinjstva. Za sve osnovnoškolce uz pomoć donatora osigurane su besplatne bilježnice. Ove godine grad je sufinancirao i udžbenike za učenike osnovnih škola s područja grada. Nastavljena su ulaganja u vrtiće, škole i sveučilište Sjever. Izgradnjom nove škole u Podolicama, dogradnjom umjetničke škole u Svilarskoj, rekonstrukcijom i obnovom sinagoge u obrazovne svrhe te rekonstrukcijom osnovne škole Đuro Ester, grad Koprivnica osigurat će najviši standard osnovnoškolskog obrazovanja. Sve 3 osnovne škole opremljene su s po 2 pametne ploče, prijenosnim računalima i projektorima. Sve to radi se kako bi se osigurali svi potrebni uvjeti da se učenici, roditelji i učitelji potaknu na kreativnost. Pružaju puno modernije mogućnosti. Možemo se recimo na satu 3 spajati na recimo internet, pružaju sadržaje sa weba. Možemo se vratiti na prethodni sat, dakle pokazati što smo radili na prethodnom satu, dakle što smo pisali na ploči. Možemo sve sa tog sata, na primjer, spremiti kao prezentaciju, poslati učenicima kod kuće za nekakvu domaću zadaću ili za učenje. Njima je to zabavno jer je dakle, sve puno boja, pregledno je i mislim da jednostavno nastava je nekako olakšana sa tim. Da je lakše, zato je lakše vjerojatno i nastavniku prezentacije pokazivati slike i zadatke sa interneta. Nama je puno zabavnije jer dok odemo na ploču si možemo izabrati debljinu, boju, kako pišemo i zabavnije nego je jednostavno pisati sa bijelom kredom. I doma si isto možemo pogledati neke stvari koje smo obradili na satu, što za ostale predmete ne možemo na takav način pristupiti predmetu. Uz to stipendiraju se i učenici deficitarnih zanimanja obrtničke škole. Iako grad nije osnivač srednjih škola, značajna se sredstva ulažu i u srednjoškolsko obrazovanje. Grad je ove godine uložio oko 5 milijuna kuna u opremanje zemljišta gdje će niknuti nova obrtnička škola. Studentica sam 3. godine novinarstva u Koprivnici na Sveučilištu Sjever. Ovaj fakultet sam upisala isključivo iz motivacije i želje za nekim novim znanjima. Što se tiče samog studija, mogu reći da mi je zaista lijepo. Preselili smo u novu zgradu. Zgrada je odlično opremljena. Zaista imamo svu potrebnu tehnologiju. Vrlo smo zadovoljni sa atmosferom koja vlada trenutno na fakultetu i zaista je sve vrlo lijepo.
Sveučilište pozitivno djeluje na razvoj Koprivnice na mnoge načine. Ono bi kroz par godina trebalo promijeniti obrazovnu strukturu Koprivnice nabolje. Također je i važan gospodarski čimbenik za razvoj koprivničkog kraja. Sveučilište koje djeluje u Koprivnici usko će surađivati s gospodarstvom na razvoju novih tehnologija koje će se koristiti za unapređenje efikasnosti poslovanja i vođenje jednog pametnog grada. Obrazovanje je ključni sektor u kojem treba tražiti napredak. Nove tehnologije naravno omogućavaju nove aspekte kod učenja, a i to se treba jako pametno i dobro iskoristiti. Čak bi se bilo dobro fokusirati na cijeli sistem, da se promijeni, da, na primjer, s pametnim pločama djeci je lakše vizualizirati neke stvari. Ali nije samo to, nego se cijeli način razmišljanja djece može promijeniti, pogotovo za ovo novo doba u kojem im treba novi način razmišljanja. Grad Koprivnica konstantno radi na poboljšanju kvalitete života svojih građana i u tu svrhu razvija razne servise kako bi građanima olakšao svakodnevicu i pristup informacijama putem novih tehnologija. U gradu Koprivnici već je uveden sustav za upravljanje dokumentacijom, tako da svi dokumenti u procesu postoje u digitalnom obliku. Time je grad osigurao potrebne preduvjete za unapređenje komunikacije s građanima. U lipnju je uvedeni sustav e-dozvola koji će ubrzati i pojednostaviti izdavanje građevinskih i uporabnih dozvola, čime se smanjuju i ukupni troškovi gradnje. Kako bi se povećala kvaliteta života građana, razvit će se nekoliko mobilnih aplikacija koje će se moći besplatno skinuti na tablet ili na mobilni telefon. U narednom razdoblju u gradske ustanove i poduzeća uvešće se sustav koji će omogućiti građanima pristup svim informacijama o zahtjevima i uslugama koje odrađuju za njih. Roditelji će s jednog mjesta moći upisati dijete u vrtić, zatražiti račun za komunalnu naknadu, prijaviti komunalnom redaru da je potrebno popraviti stup javne rasvjete. I Koprivnička groblja među prvima u Hrvatskoj bit će opremljena suvremenom tehnologijom. Gradsko komunalno poduzeće Komunalac priprema projekt e-groblje. Radi se o modernom sustavu kojim će se obuhvatiti gradsko groblje te groblja u prigradskim naseljima Bakovčica, Herešin, Jagnjedovec i Reka. Na navedenim grobljima postavit će se moderne stanice za informiranje koje će pomoći posjetiteljima da pronađu mjesto ukopa pokojnika. Ja bih stavio jedan, na primjer, malo veći tablet na ulazu u groblje i možda dva kad bi bilo puno ljudi, u kojem bi, znači, samo bi upisali ime ili prezime onoga kojega tražite i on bi vas navodilo do groba gdje je, mislim, jedna jednostavna ideja a nije ju teško napraviti, za primjer kako bi se moglo sve automatizirati i sve se olakšati. Sljedeća godina donijet će i neke promjene u poticanju poduzetništva i novih investicija. Biće predstavljen paket mjera kojima će se olakšati ulazak u poduzetničke vode, kao i razvoj poduzetničkih projekata. Također, ubrzano se radi i na projektu Inotek. Inotek će pružiti usluge razvoja inovativnih prehrambenih proizvoda te povezivanja i iskorištavanja kapaciteta svih uključenih. Povezivat će javni i privatni sektor kroz umrežavanje industrije, malih i srednjih tvrtki sa znanstvenom zajednicom i
i lokalnom upravom. Imaće neke modernije stvari. Ja mislim da će imati i robote za pomaganje i nećemo hodati, nego ćemo se odmarati doma, imat ćemo električne aute i puno novih zgodnih stvari. Car sharingom uspostavljen je djelotvoran sustav zajedničkog korištenja 6 električnih vozila, jednog hibridnog plug-in vozila za 200 korisnika, čime će se za 27% smanjiti emisija stakleničkih plinova koje proizvode automobili u vlasništvu grada, gradskih ustanova i poduzeća, a za 24% smanjit će se operativni troškovi. I ako koristite električni auto koji vam je vaš grad, odnosno lokalna samouprava dala na korištenje, vi ćete 5 do 10 puta jeftinije putovati nego bi to putovali automobilom koji koristi fosilna goriva za prometovanje. Stvaramo jedno novo lice Koprivnice koje je energetski učinkovito i održivo. Zeleni kvart dobio je nove stanare koji su uselili u 3. šparnu hižu i ona je kao i prethodne 2 izgrađena u energetskom razredu A+. Već sada se obavljaju pripremne radnje za gradnju 4., a uz nju će biti izgrađene i obiteljske kuće. Posebnost nove zgrade Sveučilišta Sjever je i energetski certifikat A razreda za nestambene objekte. Također, u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost modernizirana je javna rasvjeta koja je sada ekološki prihvatljiva. Fond je odobrio i subvencioniranje programa povećanja energetske učinkovitosti obiteljskih kuća, čime se smanjuju mjesečni troškovi za energiju i vodu, te ukupno poboljšanje kvalitete života. Pa može biti u različitim oblicima. Glava mu može biti kockasta, noge trokutaste, raznih oblika robota, ali mora imati nešto za pritiskanje, jer ako to ne bude imalo, neće biti pravi robot. Ljudi će se doma lijepo odmarati, gledati televiziju ili lijepe stvari u kojima možeš uživati koliko god želiš. Ići na kavu s nekim, sa prijateljicom, prijateljem, bilo s kim. Dok robot obavlja poslove. Zacrtani su mnogi ambiciozni planovi i projekti koji su usmjereni na podizanje kvalitete života. Zahvaljujući dosadašnjoj politici razvoja, Koprivnica je danas na putu da postane pametni grad, uz bok razvijenim europskim velikanima. Da bi se ta transformacija uspješno provela, osim provedbe projekata, od presudne će važnosti biti sudjelovanje svih strana. Projekt Pametni grad Koprivnica dugoročna je inicijativa koja obuhvaća sva područja života. I zato te ambiciozne projekte moguće ostvariti samo zajedništvom i doprinosom svih sudionika.